Moram. No, ništa, ništa. Imam, sad idem dalje. Teško, pržite kestine, ovdje upravo. Tam vidite da imamo dole iza ovoga brda. Komunalno ne dolazi tu i ne odvozi smećalište i tu nemamo gdje da odlažemo, tu moramo da... To je državna šuma, zbog toga je mala odaljena od ovih kuća i zbog toga se tu to odlaže. Kod ima izvor, ima voda, isto tu dole koja cijelu ovo Alkasovu rijeku područje mjesne zajednice snabdjeva istu vodu, vodu. Isto odavde na Kišanu si dole sa tim poticima, ovo smeće i slijeva se to dole, ima rezervor u tima dole poticima, u tima ravnicama i tako je to. Ovaj čuvanje prirodi, štitimo prije svega ovaj ogroman problem i izazov za nas. Osnovni problem mjesne zajednice Alkasova rijeka su da 30% stanovništva nema riješeno pitanje vodosnabdijevanja, slabo razvijena putna mreža, zatim mi smo jedna od rijetkih mjesnih zajednica koja nema riješeno pitanje odvoza smeća. 4 tone, znači skupili smo papira staro i 12 feninga smo znači dobili po kilogram. Znači i na taj način smo znači to taj otpad riješili, znači koji je koristan, znači i doprinjet ćemo neka, taj će otpad utjeći vjerojatno, ponovno će proizvoditi ili papir ili ne, nije bitno. Problem odvoza smeća u našoj mjesnoj zajednici svaki građan rješava na svoj način, onako kako zna. Ono što može zapaliti, znači pali, što se tiče plastike i drugih materijala, vjerojatno negdje smještaju opet prave divlje deponije, znači problem se konstantno ponavlja. Ljudi su slabo informisani i da su i najbolje informisani, nema mjesta, nema onoga ko će organizirati pa preuzeti to. Kud s tim? Imaš ti stakla u šumi, u potoku, što ti kažeš, ali nemaš ga kud. A to samo da zaživi, što kaže Mirso, da zaživi, da ima neka organizacija ko će to preuzeti. Ne moramo mi svi koji u ovom sjedimo. To će djeca skupiti, spakovati, razdvojiti plastiku, papir, ovo, ono, sve razdvojiti, sve biti u paketima. Što se tiče ove edukacije, ona je pun pogodak, jer iz diskusija mještana vidjeli smo onaj zainteresiranost za integralnom upravljanjem otpada i svakako mi ćemo i u narednom periodu gledati da organizujemo slične tribine i debate kako bi se svijest građana znači popravila.